Drugu nedjelju u veljači obilježava se Svjetski dan braka i predsjednik Vijeća HBK za život i obitelj, riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić preslavio je svečano liturgijsko slavlje u katedrali Svetog Vida u Rijeci, čime je ujedno i završio tjedan za obitelj. Program kojega je 8. godinu u kontinuitetu organizirao Ured za obitelj Riječke nadbiskupije. Monsignor Uzinić se u propovjedi osvrnuo na Isusov govor o blaženstvima. Govoreći o drugom i trećem blaženstvu, kazao je da ono što sada živimo, pa i trpljenje, nije konačno, a četvrto blaženstvo odnosi se na budućnost i nosi utješnu nagradu za sva vremena. Progoni koji su se događali, još uvijek se događaju, nisu tragedija, nego logično stanje života crkve, koja uvijek u nekom smislu trpi progonstvo. U današnje vrijeme, obitelj je u svojevrsnom stanju izgnanstva. Kako stvari stoje za obitelj u vremenu koji je pred nama, neće situacija biti ništa bolja, kao ni za crkvu. Ali Isus nas tješi, kaže nam da se ne bojimo, kaže nam da je blago nama. No da bi bilo blago nama, potrebno se ponovno vratiti na ono prvo blaženstvo i sjetiti se onog prvog proklestva. Najvažnije za svaku obitelj nije ono što se događa izvan nje, nego u njoj samoj. Ako bračni članovi u povezanosti s Isusom kroz molitvu uspijevaju izgrađivati međusobne odnose u ljubavi, ako se međusobno podržavaju, ako međusobno jedni drugima služe, onda obitelji nitko ništa ne može. Onda je ona ne samo već sada Božje kraljevstvo, nego i zalog za budućnost. Ovom prigodom bračni parovi pod svetom misom obnovili su bračne zavjete. S nama su podijelili koje su vrijednosti iz njihovog iskustva potrebne za održavanje sretnog braka i obitelji. Ljubav, povjerenje, strpljenje, prije svega nekakva želja da čovjek je zajedno jedan s drugim, jer nekako, barem u našem slučaju, mi jako puno stvari obavljamo sve zajedno i to je nekako što nas drži zajedno s djecom i sa svima. Mislim da je najviše uzajamno poštovanje i ljubav, ali sve to ne bi bilo moguće bez vjere u Boga, jer Bog nam pomaže u lijepim trenucima, a najviše u teškim trenucima. Mi smo to iskusili u svom braku i Bog nam je zaista u puno navrata pomogao. Mislim da je brak Božji dar, a ako mi imamo dobar brak pun poštovanja i ljubavi, mi na taj način dajemo svoj dar Bogu. Život nije uvijek lak, ali je ljepši i lakši u dvoje. Naravno, 30 godina nije malo. Ulagali smo u taj brak, u taj zajednički život. Stvorili smo novu djecu, nove obitelji se rađaju iz našeg života. Pa gdje ima ljepše od toga? Mladima poručujem danas, naići će na probleme kao što smo i svi, kao što i svi brakovi imaju problema, jer to je život. Život se živi od danas do sutra, ali nikad ne odustajati, uvijek iznova započimati, kako to i crkva nama govori, ali to je istina. A poručujem svima uz molitvu, uz blizinu Oca Nebeskog, Isusa i zaštitnike, ništa nije teško. Molimo za naše obitelji da rastu u ljubavi i budu svjedoci i graditelji Božjeg kraljevstva, kao što ističe Papa Franjo u posinodalnoj pobudnici, obitelj, radost evanđelja.